Sve vas lijepo pozdravljam. Htio bih se osvrnuti na ovaj petak, na ovo glasanje gdje je bila mjera za roditelje njegovatelje. Ovako, u ove 2,5 godine mog saborskog mandata, koliko jesu, nekad vam bude neugodno u sabornici kad vidite kako vladajući brane neobranjivo. Ono nekad stvarno čovjek pomisli bude ti neugodno. U petak, kad je se radilo o roditeljima koji su bili u sabornici i bili su gore na galeriji, i djeca koja su bolesna, koja vas gledaju, mene je bilo sram. Prvi put u životu me je bilo sram. I prije nego što su kolege iz oporbe rekle da napustimo sabornicu, ja sam kolegu Gretaru koji je bio do mene i Prkačinu rekao, ajmo van, ja ovo ne mogu u ovoj prostoriji biti. Ja vam ovo govorim iz srca, ja vam ovo govorim što osjećam. To što je Anka Mrak-Taritaš, kolegica zastupnica, to predložila, mene to ne zanima. Ja sam to potpisao među prvima. Isto ko što sam, evo možete je pitati gospođi Anku Mrak-Taritaš, prvi od zastupnika potpisao da se smanji PDV na higijenske uloške ženama. Još se ona i smijala, kaže prvi pa ko mi je potpisao je muško i to kaže iz Domovinskog pokreta to baš ti. Ja s tim problem nemam. Ja s tim problem nemam ako je nešto za dobrobit djece, žena, bilo koje ugrožene skupine u društvu, ne mislim tu na žene da su ugrožene, ali za sve što je ljudski, ja ću podržati. Ja i Anka Mrak-Taritaš, ideološki, se ne... Dva različita svijeta. Za Anku Mrak-Taritaš je vjerojatno Domovinski rat bio građanski rat, za mene je bila agresija Srbije i srpskog naroda koji je živio u SDSS-u, koji su organizirali i izvršili su agresiju na Republiku Hrvatsku. Za Anku Mrak-Taritaš vjerojatno je Tito heroj, za mene je zločinac. Znači, ideološki mi nemamo ni jednu poveznicu, ali što se tiče ljudskosti, ja sam uvijek da podržim ono od bilo kog što dolazi ako je nešto dobro, pogotovo za ranjive skupine, pogotovo za djecu bolesne. I što se dogodi? 77 gumba se stisne crveno protiv toga. I oni to brane svim silama, brane neobranjivo, da je točno mi bilo neugodno biti, srame je bilo tamo sjediti, da to ta djeca slušaju o kojima se radi. A to državu košta, evo, 1 cent. 1 cent to košta državu. Ma i manje. Taj trošak koji bi bio da se kad dijete premine, da se roditelju da 6+6. I onda se pojavljuje veliki vođa, Andrej Plenković, posle predsjedništva HDZ-a i u maniri najvećeg diktatora. Ne bi ga se Stalin postidio. Ili Putin. I on kaže, ne 6, ja ću dati 10. Ko si ti da daješ nekom? Čije ti to daješ? Ajde, majstore, ako ćeš dati, daj sad, jer sam čuo od tih ljudi i razgovarao sam sa njima, da je jedno dijete u kritičnom stanju i da će vjerojatno umrijeti. Pa daj iz svog džepa, evo ja ću prvi dati 1000 kuna, 150 eura, toj obitelji ako se dogodi da ne dočeka taj zakon kad su ga oni htjeli dati. Hoće li on dati iz svog džepa? Vjerujte mi da neće. Jer to su licemjeri. To su licemjeri. A ti isti licemjeri brane svog župana Damira Dekanića koji je danas u istražnom zatvoru u Osijeku. I znate što? Prima plaću župansku preko 20.000 kuna. Znači, on tu ne vidi potrebu da kaže čekaj malo, prvo raspišemo izbore. Jer zavlačili ste 11 mjeseci običnu prometnu nesreću pijanog čovjeka. 11 mjeseci vam je trebalo kao državi MUP-u da ustanovite da je čovjek vodio, da je vozio pijan i da je skrivio nesreću. To se vide koliki su licemjeri, koliki su kukavice. Da se to meni dogodi. Na sreću meni se ne može dogoditi alkohol jer nisam u životu popio čašicu alkohola, nisam pivo popio u životu. Pa mi se to ne može dogoditi. Ali mi se može dogoditi saobraćajna nesreća, vozi, prometna nesreća mi se može dogoditi. Pa stao bi, sam bi pozvao policiju i rekao, je, ja sam to napravio.
ne bi povukao pet ljudi, on je povukao trudnu ženu policajku da laže za njega. I što će žena dobiti otkaz? Što će Damir Dekanić ili Andrej Plenković? Hoće pomoći toj obitelji, možda ta obitelj ima kredite, vjerojatno ima mlada obitelj, ako se kući, ako ima dijete, da imaju kredite za stan ili za kuću ili za nešto. Hoće oni, dobit će otkaz, 99%. Ili je lagala, ili je natjerala, natjerao je Damir Dekanić njih pet da lažu za njega. I sad kad je završio ovako kako je završio, znaš šta će napraviti? Povodat će ih se sve. I briga njega za pet sudbina, za pet obitelji koji će ostati bez plaće. Briga to njega i briga to Andreja Plenkovića. Onda se zapitamo kakvi smo mi to ljudi. I onda Andrej Plenković pred vama novinarima prije par mjeseci izađe i slavodobitno kaže: ja sam se najeo u ovih 6 godina svog mandata, znate već šta. Ovo što je on napravio ovima 77 koji su u petak stisli gumb, oni su pojeli ono što Andrej Plenković je rekao da jede 6 godina, znate već šta. Kako ih je ponizio? Kako ih je samo ponizio? Svojim stranačkim, znači, prijateljima brani ih od Josipe Rimac koja je bila u pritvoru ne znam koliko mjeseci, ali znam da je primala plaću dok je bila u pritvoru jer je uzela 6+6. A za roditelje kom dijete umre, ne može država dati 6 mjeseci da prima primanje, da odžaluje svoje dijete i da se proba uključiti u rad, da ide raditi nešto. A državu to košta, rekao sam, ovaj najmanji poen, 1 cent ih ne košta. Više potroše svaki dan što pojedu, što popiju, što plaćaju službenim karticama, nego što košta to davanje koje bi se dalo. I evo, moj prijedlog jedan, jer sam vidio da tamo ima i djece koja imaju i po 20 godina, a trebaju imati roditelja, njegovatelja, jer ne mogu sami. Što ćemo s tom obitelji ako to dijete umre sa 25 godina svoji, a roditelj ima 50 godina? Zašto država takvom roditelju ne bi dala mirovinu? Jer gdje će se zaposliti sa 52 godine žena? Gdje će se zaposliti muškarac sa 55 godina? Recite mi koji će ga poslodavac primiti. Zašto? A to je kap u moru. Toliko su mirovina podijelili. Pa sjetite se samo prije 10 godina saborske mirovine, kad su se mnogi vrli domoljubi umirovili na jedan dan da bi imali pravo na saborsku mirovinu, jer su rekli nećemo biti stupido, što je rekao Kajin iz Istre, pa da ostanem bez mirovine. Kako se za sebe pobrinu? Zašto se ne pobrinu za najranjiviju skupinu ljudi? Pa država vrijedi onoliko koliko se brine o najranjivijima.